Koliko se puta vaši mališani posvađaju? Zbog igračaka, reda za ljuljačku ili tko je prvi počeo? Te male svađe dolaze same po sebi, ali ono što slijedi nakon njih puno je važnije. Dogovor, razumijevanje i konačno mirenje. No, do toga rijetko kad dođe samo od sebe i često se upravo roditelj mora umiješati. Poznato? I kako onda objasniti što znači pravo prijateljstvo? Ili odakle krenuti s razgovorom kad soba izgleda kao mali kaos? Ponekad je upravo priča ono što bolje od riječi postavi stvari na mjesto. David i usisivač Šaša čini to na nježan i duhovit način. David je dijete kao i svako drugo. Ponekad zatrpan igračkama, ponekad tvrdoglav, često prepun energije. Šaša je pak mali crveni usisivač i Davidov najbolji prijatelj, ali i prijatelj koji se umori kad se počne osjećati da ga se uzima zdravo za gotovo. Oni zajedno predstavljaju odnos u kojem, kao i mnogima, u nekom trenutku prevlada nerazumijevanje, inat i male povrede osjećaja, ali i odnosu u kojem se uči o tome što znači slušati, razumjeti i oprostiti. Kroz ovu priču dijete uči kako prepoznati kad nekog povrijedimo, zašto je važno slušati i međusobno si pomagati, da se prijateljstvo gradi, a ne podrazumijeva i da se može pogriješiti, ali i popraviti. Priča je kratka, nježna i pogodna za djecu već od 3 godine. Djeca se lako poistovjećuju s Davidom, a roditelji često otkriju kako uz njegovu pomoć i na njegovu primjeru mogu lako sa svojom djecom razgovarati o pospremanju, međusobnom uvažavanju i dogovorima, bez držanja lekcija. Ako vam se čini da ova priča može pomoći i u vašim svakodnevnim razgovorima s djetetom ili jednostavno tražite slikovnicu s nekom dubljom porukom, David i usisivač Šaša čekaju vas u knjižari Pogled u drugi svijet.